treneru, evo unatoč nekoj dominaciji na terenu i većem posjedu kroz cijeli susret, domaćin uzima sva 3 boda u gradskom vrtu. Neki vaš komentar susreta i napetog derbija? Pa evo, kao što ste rekli, imali smo posjed, prvo poluvrijeme onako bilo stabilno, puno borbe za te druge lopte, puno borbe u sredini terena bez nekakvih izrazitih prilika. Drugo poluvrijeme smo izmjenama, uvođenjem Andrića htjeli doći do još nekakvih kvalitetnijih situacija pred protivničkim golom. Imali smo 2-3 situacije u kojima smo mogli bolje reagirati. U konačnici dobili smo taj gol iz gužve pred našim golom koji odlučio utakmicu. Dinamo je imao niz dobrih situacija, međutim lopta nikako nije htjela u gol. Na kraju su to neke neiskorištene šanse, zapravo Osijek i kaznio u 70. minutu. Ne mogu reći da momci da nisu htjeli, da nisu nastojali sve da dođemo do tog gola. Bili smo i stabilni u sredini. Kažem, ok, ali realizacija nam je problem. U trećoj trećini ne donosimo ono što bi trebali i onda ti se uvijek može dogoditi da primiš ovakav gol. Kako je stanje u momčadi sad po pitanju nekakvih ozljeda, kadra, igrača? Pa evo, utakmica je završila, mislim da niko nije nešto ozbiljnije, nekakve posljedice utakmice da ima, tako da imamo sad jedan normalan tjedan da se svi odmore, da se izregeneriraju dobro od svih ovih utakmica i napora koji su bili u proteklom periodu, da vidimo još od ovih ozlijeđenih igrača ko će nam se oporavi do kraja tjedna, tako da u što kvalitetnijem stanju dočekamo sljedeću utakmicu. Upravo to što ste i rekli, sad slijedi dan odmora i malo više vremena možda za pripremu iduće utakmice protiv Šibenika za vikend. Pa sigurno da će dobro doći, tako da kažem i da vidimo i što se tiče ozlijeđenih igrača. Sigurno da nam nedostaju i Adem i Ivan Ušec, da vidimo kakva je s njima situacija i svi ovi koji su iznijeli najveći teret ovih dosadašnjih utakmica da imaju malo vremena za izregenerirati se. Bez obzira na ove promjene u poretku, Dinamo i dalje ima utakmicu manje. Do sada je igrao cijelo vrijeme na 2 fronta, Europu i domaća natjecanja. Međutim, sad ipak ostaje malo više vremena za posvetiti se onome što je jedan od prioriteta klubova, odnosno glavni cilj, a to je obrana naslova prvaka. Pa sigurno da je to prioritet i sigurno da će ti normalni tjedni utakmicama malo nam donijeti svježine i olakšati u tom dijelu, ali isto tako znamo da će svaka utakmica biti izuzetno zahtjevna i da moramo biti pravi i do kraja maksimalno koncentrirani u svakoj utakmici koja dolazi. Hvala treneru. Hvala vama.